i žalost počeli. Prva smrt u Adamovoj obitelji mora da je bacila veliku sjenu. Nada koja je bila usredotočena na božansko obećanje da će sjeme žene zdrobiti zmijinu glavu, privremeno je bila ugašena. Nedugo nakon toga rodio se Set. Njegovo ime ukazuje da su se njegovi roditelji nadali da će on biti čovjek obećan od Gospodina, ne uviđajući da će obećani biti Mesija, koji dolazi dugo nakon toga, i na čije dijelo svijet još uvijek čeka. Iako o tome govorimo kao o prvoj smrti, ne smijemo zaboraviti da su s božanskog stajališta Adam i njegova rasa već bili mrtvi, u tom smislu što nitko ne može povratiti vječni život osim kroz otkupiteljevo djelo pomirenja grijeha. Trenutno se stanovništvo svijeta sastoji od 1.600.090.000 umire svaki dan. Nesumnjivo je sreća za našu palu rasu da ne možemo duboko shvaćati tugu i poteškoće drugih. Svaki pojedinac, svaka obitelj ima približno toliko udjela tuge koliko to može pravilno podnijeti. Doista pjesnik, shvaćajući bezumnost neobuzdane tuge, dobro je otpjevao: idi, zakopaj svoju tugu, svijet ima svoj dio, idi, zakopaj ju duboko, sakrij ju pažljivo. Nada, radost i mir dolaze nam kroz božansko obećanje, da dolazi vrijeme kada više neće biti tuge ili umiranja, neće više biti grijeha ili boli, jer Mesijino kraljevstvo će pobijediti grijeh i smrt i uzrokovati da Božja volja bude izvršena na zemlji potpuno kao što je to sada izvršavana na nebu. Evanđelje po Mateju, 6. poglavlje, 9. i 10. redak. Naša iskustva sa grijehom i njegovom kaznom trebala bi nas sve učiniti suosjećajnima. Ne smijemo učiniti ništa da dodamo tugu drugima, nego sve kako bi im olakšali. Isusove riječi dotiču ovaj akord suosjećanja: dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Nema odmora za umorne u srcu osim u jedinstvu s Kristom.